Dragi moji gledatelji, dobar vam večer i dobro mi došli u još jednu emisiju Uživo 24. Ovu našu emisiju Uživo 24 koju zaista volimo, njegujemo i poštujemo upravo zahvaljujući vama. Kad je ta emisija počela, ona je trebala biti nešto ležernijeg tipa, morali smo razgovarati, ne znam, o svakodnevnim temama, međutim to se pretvorilo u nešto sasvim veće i sigurno sam kako ste i vi uvjereni u to, ali zapravo sve je to samo vaša zasluga. Zašto smo ovdje još uvijek zajedno nakon evo gotovo godinu dana ove emisije? Pa upravo zato što smo se nekako ujedinili u ovu našu zajedničku borbu, nazovimo to tako, za bolje sutra, za bolje sutra hrvatskog naroda. A onda smo još isto tako uvjereni kako sve ove naše priče, sve ove naše komentare, sva ova naša razmišljanja ovako naglas da nas svi čuju, čuju i političari. A upravo taj naš glas je upućen njima jer oni su tu kako bi služili nama, kako bi služili hrvatskom narodu. Dragi moji gledatelji, još jednom vam dobro večer od srca i vjerujem da ćemo se evo i večeras lijepo družiti u narednih 60 minuta kroz ovu našu emisiju. Naša večerašnja tema, tko će biti pobjednik izbora 11. rujna? To je ono o čemu već pričamo dugo. 10 dana je do samih izbora. Sigurno sam kako svako od vas ima neki svoj rezultat, unatoč svim ovim rezultatima anketa kojih evo iz dana u dan možemo pratiti u razno raznih agencija. A ono što je nekako najčešće pitanje koje si postavljamo je ovako naglas, hoće li se zapravo ponoviti ona izborna noć od prošlih izbora. Evo, sve vaše komentare večeras želimo čuti, svi ste dobro došli. Naravno, kao što i sami znate, s obzirom da smo sada tri puta tjedno, dajemo vam za pravo da se dotaknete i nekih drugih tema za koje smatrate da su vrlo aktualne. Još jednom veliki pozdrav. Telefoni otvoreni od ovoga trenutka i to 064 530 200. Tko će biti pobjednik izbora 11. rujna? Reći će nam naš večerašnji prvi gledatelj koji je s nama. Dobar vam večer i dobro mi došli u emisiju. Dobro večer, Tatjana. Lijepo vas pozdravljam, gospodine Anđelko. I ja vas isto tako želim vam da imate ugodnu večer. Hvala vam. Ostatak noći da lijepo spavate kad odete i tako da čitavi život produži se u veselju. Hvala vam. Ovako, pozdravio bi sve ljude koji se javljaju na vašu televiziju, što im dajete priliku i tako i meni sa njima, da možemo se javiti. I isto tako pozdravljam sve čestitke Hrvate, poštene hrvatske branitelje i sve Hrvate širom svijeta koji vole Hrvatsku kako je treba voliti iz srca, jer to je jedina nam domovina. Isto tako imate pozdrav od moje familije ovdje iz kuće koji vas pozdravlja isto i želim vam ugodnu večer. Hvala vam od srca. Ovako, vaše pitanje bi se najprije osvrnio na njega, ali prije ću spomenuti, neki dan kad sam zva, rekao sam tri osobe, četiri koje ste predstavili kao da budu predsjednici. Rekao sam, Milanović ne dolazi u obzir, pošto znamo kakav je, da nije sposoban, da nije dostojan da bude za njim. Bandić, isto tako, to su sve prokuženi političari koji su bili u komunističkoj partiji, to dokazano je svuda. I također isto je Petrov, ja mislim da je to izgubljena ovca koja ne zna kuda iđe. Znači, jedina je šansa da ostane gospodin Plenković koji ga još nismo, ne možemo ocijeniti jer ne znamo točno kako će voditi politiku. Ali nažalost, kako je pokojni naš dragi predsjednik Franjo Tuđman umra, znači mi nemamo političara koji zbilja vodi računa o hrvatskom narodu. A isto tako i mi sami ne vodimo brige sami o sebi, jer biramo pogrešne ljude. Čudi me, gledam danas, bio sam, eto mogu vam reći, bio sam na nesretnim slučajevima u familiji, kod Zagreba, Donja Bistra se zove mjesto, i bila je tamo jedna politička stranka koje ljude poznajem i vidim da su tamo sjedili 3-4 sata dok smo imali, ovaj, kako se to zove, poslije pokopa, Karmine. I ne znam o čemu su pričali, samo vidim da to ne vodi ničemu. Iako je jedna popularna stranka malo manja od HDZ-a ili na primjer od nesretnog tako SDP-a, ali ipak branitelji su zbilja bili na glasu od te stranke, tako da je poštivan ipak kao branitelje i kao u toj stranku. Pa ne znam, gledam na televizijama, danas sam gledao Lovrinovića i ja mislim kako se zove,
ovaj što je bio nekad vojni tužitelj, Juro Martinović ili tako nešto. Pa gledam večeras Jurčića. Pa ja ne znam dokle će to se ljudi bavi politikom. Ja ne znam zašto mora se na njihovom tamo kad su na ekranu, zašto se mora njihove titule iznositi. Doktori, profesor neki, pa mi imamo toliko profesora i doktora te politike, te ekonomije, te znanosti, te ovoga ono. Ja sam bio u tuđoj zemlji, tamo je samo koji je zastupnik, on je znači ministar, ne piše da li je on doktor, da li je on profesor, da li išta. Kod nas je svakog večila, imamo previše pametni ljudi, a država propada. Znači to su ljudi koji su nedostojni da budu u politike, ja kažem za prvoga Jurčića i tako za ove druge, sve ostale, jer ništa nisu napravili do sada, šta će napraviti u budući. Mene se čudi kuda ova politika vodi. Obećavaju brda i dolina, neka skinu sabor na 101 čovjeka, a ne na 151. Odmah će ostati puno toga novca za Hrvatske, za djecu, za školovanje, za hranu. I tako da ne znam, eto ti, ja se nadam i vjerujem u dragoga Boga da će biti u pomoć, da će HDZ pobijediti i vidim da je jedino gospodin Marić dokazao da je sposoban ekonom i da će on stvoriti možda bolji život za Hrvate, svi u nas. Još jednom neću puno zadržavati, još vas lijepo pozdravljam, hvala. Želim vam sve najbolje i nadam se da će svi prijatelji imati mišljenje isto kao i ja. Ja lijepo pozdravljam svi u skupak, sve naše prijatelje koji se javljaju kod vas na televiziju. Bog i živla Hrvatska! Hvala vam najljepša na večerašnjem javljanju i komentaru, a sigurna sam kako će se i ostali prijateljevi naše velike obitelji pridružiti večeras. Dobro vam večer, dobro mi došli. Dobro večer. Tko je s nama? Evo, javljam vam se iz Nove Gradiške, vaš redoviti. Hvala vam na tome. Slušamo vas. Dragu simpatiju, zar ima upitnika za ovo vaše pitanje? Ako ima pameti u hrvatskom narodu, katoličkom, vjerskom, pobjedničkom u Domovinskom ratu, u sve ono što smo prošli, zar trebamo sada dati, nakon prolivene krvi za hrvatsku pobjedu, zar trebamo dati u ruke onima koji su nas umjetavali 50 godina i više, zar trebamo dati ponovno komunistima vlast? Ja se nadam da i ova boja na vašem ekranu i vaš pogled i vaša snaga da će pobjedu hrvatskom narodu i da će HDZ na čelu sa velikim čovjekom, sljedbenikom doktora Franje Tuđmana, gospodinom Plenkovićem, pobjediti i da nam neće trebati koje kakvih ćuprija i mostova da postavimo svoju vladu. Zato pozivam hrvatski narode, pamet i olovku u ruke i vodite računa da ne date da glas izdajnicima hrvatskog naroda. Hvala vam lijepa i vama puno pozdrava. Budite mi hrabri i vodite i dalje hrvatski narod u pravom smjeru. Hvala vam najljepša na ovom vašem javljanju. Od srca vas pozdravljam i veliki pozdrav večeras u Novu Gradišku. Na 064-530-200 sljedeći gledatelj s nama. Dobro vam večer. Dobro večer našoj gospođi Tatjani. Hvala vam. Hrvatska, koja je tema? Što vi mislite, tko će biti pobjednik izbora? Pa slušajte, desna opcija. Uh-huh. Desna opcija, svi su u mene desnoj opciji. Pa zna se ko će biti. Oni koji predstavljaju desne opcije. I bit će on vjerovatno drugi nema. Ko jedino ko pokradu izbore kao što su Karamarku, što je moguće, to je meni najveći problem, da i ne vire dok se ne smije državno izborno povjerenstvo, Vrhovni sud i USKOK. Te treba smijeniti, onda će biti sve regularno. Zovite li? Evo, oni nisu ništa napravili, zna se da su čitave ovi sanduki bacani u otpadi. Po Rijeci, Puli i još negdje, vjerovatno i po manjim mjestima. Zato trebamo se na to biti spremni i vidit ćemo se ko će broj glasove.
E, ova propaganda što se vodi sada, to ne treba vodi računa, protivnik treba znaš da je kriv za rat i da za silovanja, treba vratiti naše teritorije i treba i otrati u Hag predstavnike ove sa istoka. E, to su moje glavne teme koje ja uvijek ponavljam, bit je svega toga ratna ošteta. Evo večera čujem kako je rekao neki ministar austrijski Sturm da je Hrvatska izgubila financijski suverenitet. Nismo mi izgubili suverenitet ako Srbi neće da plati, neka plati Evropa novac što smo pretrpili u ratu. I drugu stvar, ja sam profesor Ehad, znate, ja imam plan za kako će se vratiti pare, novac. To je vrlo jednostavno. Treba se znat ime i prezime svakog čovjeka gdje je rođen i šta je ima prije 90. prije 45. I stavi ga se u kocku i vidi se ko je odnio. Prema tome zna se ko su odnio. Oni koji su vladali. I to je vrlo jednostavno. Treba je oduzeti imovinu. A nikako da govorimo o glupim stvarima. Imovina je vrlo važan faktor. Zato Hrvatska nije izgubila financijski suverenitet, nego ovi sa strane koji su došli ovdje ne im da vladaju s nama, ne dozvoli da nas nacionalne manjine nagasavaju. Mogu biti predsjednici država, nemaju populaciji. A osobito ovoj terorističkoj organizaciji Pupovčevoj, nju treba suspendirati, bo se bavi terorizmom protiv hrvatskog naroda. Ja vas pozdravljam, Bog vas blagoslovio, Bog i Hrvati. Hvala vam najljepše na vašem pozivu večeras i naravno na komentaru. Pozdrav u Južnu Hrvatsku. 064 530 200. Tko će biti pobjednik izbora 11. rujna? Slušamo sljedećeg gledatelja. Dobar vam večer, dobro mi došli. Evo, Tomičić, Ivan iz Đakova. Slušam vas pozorno. Biljač, poseban komentator ću biti večeras, samo me nemojte prekidati. Slušam, neću evo. Neću ništa ružno govoriti, nego sve što je istina. Slušam. Evo. Tanja Torbarina danas piše u Jutarnjem listu da je Milanović rekao braniteljima da bi se on najrađe napio srpske krvi do posljednje kapi. To je Jutarnji list, jel, komentar u Jutarnjem listu. I ona kaže da sve što je rekao prije toga, da se nekako da podnijeti, kada nije ništa strašno, a ovo da bi se on napio srpske krvi do zadnje kapi, da je to toliko ružno, da je to na štetu Hrvatske. I da to branitelji nisu prihvatili. Uh-huh. I ona kaže da se on u stvari pretvara u vampira. A znači šta su vampiri? Koji noću se bude, idu ljudima susjeti krv. Međutim, on nema, Srbi imaju toliko krvi koliko on ne može išisati. Jel? I to je izjava Milanovića koja ide na ruku Srbima. Ja sam rekao i da je i ona prva blokada prometnice bila za osramoti Hrvatsku. I to je danas rekao i Vedran Kukavica na 4. programu Hrvatske televizije. To je znači Hrvatska televizija. Rekao je da sad oni napadaju ovu vladu zato što je garantirala za 200 milijuna kredita za tvornicu umjetnih gnojiva. A da su najveću štetu tvornici umjetnih gnojiva oni naneli blokadom granice. I da je ta blokada granice bila toliko glupa i toliko glupo obrazložena i da su oni krivi za gubitak INA ove godine, jer INA izvozi grojivo u Srbiju. INA izvozi i u druge zemlje gdje mora proći kroz Srbiju. I zato je INA u toliko velikim gubicima. Vidite kako ima pametnih novinara koji misle isto kao ja. Jel? Samo on to nije rekao da je to kazneno djelo, za razliku od mene. Isto tako, večeras sam ja postavio pitanje na TV mreži. Vodio je jedan vrlo pametan čovjek, je vodio bio gost te emisije, neki doktor Ljubić. On je izgleda desno orijentiran, ali on je rekao da HDZ jako vole, jako loše vodi kampanju, da oni uglavnom se šeću po ulicama i govore o nekom svom programu i tako dalje, a da su prepustili inicijativu Milanoviću da on glumi velikog Hrvata. I to na štetu Hrvatske, glumi velikog Hrvata. On uvijek ide Srbima na ruku, tako da
Sad ispada da smo mi jedni i drugi jednaki, znate. Sad se Vučić buni da što su ovi Evropske unije rekli da se mi međusobno dogovorimo kao da su oni jednaki, a Hrvati su gori. Ja sam rekao za Vučića da je on takav žestoki govor održao u Gradini, da je čak najboljeg prvog Titovog suradnika Ivana Krajačića nazvao ustašom, da je taj htio stvoriti ustašku državu. I da do 60. godine ni riječi nije bilo o ratnim zločinima u Jasenovcu. I prema tomu, znači za Vučića su i partizani hrvatski bili ustaše. I na to njima nije nitko odgovorio, nažalost nitko. Gdje je Milanović onda bio kad su govorili da su njegovi preci bili partizani, da on njih naziva ustašama. I zato ja mislim da zbog ove njegove izjave i zbog drugih antihrvatskih dijela, on je hrvatski veleizdajnik i njega treba pod hitno zatvoriti. Jasna, već ova gospođa koja je moj uzor novinarstva još iz vremena Jugoslavije, rekla da on govori kao da mu je mozak izašao iz miksera. Evo, potpuno isto mislimo, a kom god je mozak izašao iz miksera, zna se da bi ga trebalo staviti u mikser. Eto, toliko o Zoranu Milanoviću, a onda se zna za kog nisam. Ja ovdje govorim za koga nisam, ali ja to govorim argumentirano. A ne zato što ja volim HDZ. HDZ jako lošu kampanju vodi. Lošu je vodio kampanju, rekao je taj. I Karamarko je bio pasivan u kampanji, a čini mu se da je sad ovaj još pasivniji. I prema tome može se lako dogoditi da HDZ izgubi izbore zahvaljujući svojoj nestručnoj kampanji. Izgleda da sam ja veći stručnjak od svih HDZ-ovaca. Evo, Tomišić Ivan i Zakva poziva HDZ da ostvari i da koristi one krivične prijave koje sam ja njima dostavio. Zašto niko o tom neće ni Bujanec, neće ni hrvatski tjednik. Hrvatski tjednik kaže da 99% Hrvata misli isto ko Milanović. Prema tome oni navijaju za Hrvatsku, ali kažu da je on izdajnik, ali da je to dobro što on sad tako govori. Pa kad izdajnici tako govore, znači zna se na čiju štetu govore. Evo, toliko od mene kao specijalnog komentatora večeras. Evo, specijalni komentator, zahvaljujem večeras na vašem javljanju. U potpunosti sam vas pustila, prekidala nisam i evo, još jednom zahvaljujem na ovom pozivu. Da, dobro ste to rekli, dakle, pojedini akteri služe se zaista raznim načinima, ne bili si skupili koji glas više, samo evo, nažalost, što to vrlo često ide na štetu hrvatskom narodu. A hoće li u tome uspjeti ti pojedinci, vidjet ćemo u izbornoj noći. A do tada želimo čuti vas. 064 530 200. Imamo gledatelja na vezi. Dobar vam večer, dobro mi došli u emisiju. Dobro večer. Lijepo vas pozdravljam. Lijepi pozdrav svima. Pogotovo bi poslao lijepi pozdrav gospodinu Anđelku. Uh-huh. A reportaže smo čuli sad. Ja sam gospodina slušao i na mreži danas, pa sam ga sad sam čekao da on završi da mogu ja krenuti. Ovako, što se tiče ko će biti pobjednik. Znate šta, brine me nešto kad vidim kakve se stvari vode u Hrvatskoj, kakve vrednote se cijene u Hrvatskoj. Imali smo jednog mladića koji je, eto, u slučaju okolnosti stavio kapu HOS-a na glavu 1991. godine i to je jako veliki negativac. Kritiziraju ga svi, pogotovo ga sad kritiziraju ovi iz Rijeke. Ali onda imamo jednog druga koji je kriminalac, ima pravomoćne presude, suđen na 8 mjeseci uvjetnog zatvora. I njega se predlaže da bude potpredsjednik vlade. Ako hoćete biti negdje čuvar nečega, vi morate donijeti potvrdu o nekažnjavanju. A za potpredsjednika vlade se ne treba donijeti potvrdu o nekažnjavanju. To je prijedlog gospodina Milanovića. Onda se predlaže, gospodin drug Milanović predlaže da nam Bojan Glavašević bude ministar školstva. Neću govoriti obrazovanje, nego školstva. I da bi bio jako dobar ministar. Zaboravlja se na ono kako je on upotrebljavao novce od branitelja i išao svojim prijateljima i to upotrebljavao još i službeno auto svojim prijateljima u Nizozemsku da ih tamo časti sa svim i svačim. Zaboravlja se da je Bojan Glavašević i Fred Matić bili u Dubrovniku sa
ajde, kako ćemo nazvati, dame noći ili recimo, ja ću to nazvati prostitutkama kao što su i bile, gdje su se trošili veliki novci hrvatskih branitelja po najskupljim hotelima u Dubrovniku i po privatnim kućama i to se častilo i pilo i jelo i pravile su se orgije. Na to se jednostavno zaboravlja, to se ignorira, kao da toga uopće nije bilo. Ja mislim, to se događalo prije godinu dana. Kako ćemo onda misliti šta se događalo u ratu 90-ih, kad se ignorira i cijeli rat 90-ih i spominje se onda 45. ko su bili ustaše, ko su bili partizani. Znači, kad ljudi tako razmišljaju, onda se ja bojim onoga, jer glas i onoga ko nešto zna i onoga ko ništa ne zna, vredi jednako. Tako da ima ljudi koji su zaslijepljeni sa ovim stvarima o kojima sad pričam i nemaju pojma o tome. A dobro je gospodin Tomić rekao, na mreži bio jako dobar program i objašnjeno je ko je pokrao Hrvatsku, jer su se ljudi bunili. Znači, bojim se ljudi koji se ne razumiju u politiku i koji će glasati za, recimo, pogledajte mog gradonačelnika, kritizirao sam ga zadnji put kad sam razgovarao s vama prije tjedan dana, jer sam utorak propustio vašu emisiju zbog obaveza koje sam imao. I sad on obećava svega i svačega s čim. Sinčić obećava svega i svačega. Ima Lovrinovića tamo koji nije znao izračunati postotak. I imamo ovdje ucjene od Grmoje i Petrova. Pa ja ne znam, ako ljudi malo imaju zrno pameti u glavi, da znaju za koga mogu glasati. Jedina opcija za koju se može glasati je HDZ i gospodin Plenković. Lijepi pozdrav svima, Tatjana, i nadam se da ćemo se još čuti. Sigurna sam u to. Hvala vam najljepša na još jednom komentaru našoj emisiji Uživo 24. I budite dalje uz nas. Lijep pozdrav vama i cijeloj vašoj obitelji. Na 064-530-200 sljedeći gledatelj s nama koji će nam također prokomentirati našu večerašnju temu, tko će biti pobjednik izbora 11. rujna. Dobro vam večer, dobro mi došli u emisiju. Dobro večer, Tatjana. Lijepo vas pozdravljam, slušam vas. Ovako, po anketama kako izgleda da će pobijediti Milanović? E sad ne znam, mene samo jedna stvar zanima, ja bi volio vidjeti ima koji Hrvat uopće u SDP-u. Ja ne znam, Tatjana, ti znaš kojega Hrvata? Ja ne znam nijednog. Baš ih nabrajao sam danas tu, pa gledam, pa koji je uopće Hrvata? Tu nema jednog Hrvata bogati u toj cijeloj stranci, jer mi Hrvati nemamo dovoljno pametnih ljudi za jednu stranku. Ili je pak to druga srpska stranka? Ne znam, ni mi je jasno, ne mogu razumjeti ja ovo više. I da narod sad glasa za koga? A druga stvar, manjini trebalo bi provesti referendum među manjinskim pripadnicima i pitat hoćete li manjinski glas ili građanski glas. Tako da ne možete glasati i za manjine i građanski glas, jer ne možete vi imati, kako da kažem, dva glasa dok Hrvati imaju jedan glas. To ne ide, to nema nigdje, pa ne bi smjelo biti ni kod nas. E tako, Tatjana, reci mi bogati, ako ima koji Hrvat, ja ne znam u SDP-u. Moram vam se zahvaliti, morali ste, sad ste me malo i nasmijali. E toliko. Hvala, bude mi pozdravljeno i Bog. Hvala vam lijepo. Da, dobro ste rekli, bit će to nekako čupavo i ono o čemu često progovaramo u ovim našim emisijama, hoće li se zapravo ponoviti scenarij prošlih izbora. Evo, želimo čuti i taj komentar od vas večeras. I dakle, ko će po vašem mišljenju zapravo biti pobjednik izbora 11. rujna, sudeći po anketama raznih agencija koje smo evo do sada imali prilike čuti. Zapravo nisu još čak obrađene ni sve izborne jedinice, ali evo, to je tu negdje. Što vi kažete na to? Dobro vam večer, dobro mi došli. Čujemo se. Dobar večer. Lijepo vas pozdravljam, dobro vam večer. Gospođo Tatjana, kako ste mi? Ja odlično, Bogu hvala. Kako ste mi vi? Jeste vi dobro? Pa ja sam dida o 70 godina.
i eto, jako sam žalostan jer mi je unuk ovo, ako se čuli kad su išli iz Mostara, studirao je u Mostaru pa mi se utopio i tako. Ali, žao mi je zbog toga, da. Ali ja vas slušam svaku večer i gledam vas i dragi ste mi kao čovjek, ali me interesira otkud vam toliko živaca i toliko strpljenja da ovako, izvinjavam se što ću vam reći, da ovakog budalu kao što vam je pred ovom sad pričao reći, kako možete tako nešto vi slušat, pametna žena, pa je školovana žena i to. Čujte, ja sam u mirovini, 70 godina, 40 godina imam mirovinu. Iz moje kuće je bilo sve naš sedam u ratu, ali nisam nikada rekao da sam ratnik i da sam borac i da jo. Sin mi je poginio u ratu. Unuk mi je sada ovaj, dve čeriću i medicinke, jedna je magistar u Osijeku u bolnici, druga radi u Mikanovcima, zetovi svi živi. I čujte, i cijelo vrijeme kad neko se tako javi kao ovaj prethodnik, čovjek, on apsolutno toga Milanovića, niti je čuo, niti je vidio, nisam vidio ja ovog predsjednika sada što je došao, kako se zove, Omer Bašić, kako li, ne znam, nija to sve skupa. I da ja o njemu sada pričam, o njegovim roditeljima, kakvi su oni. Pa to ja ne možem apsolutno da shvatim. A čujte, mi smo dotle došli da moramo ovako živiti. I ko živi životom, kakvi može živiti životom, bez rasipanja, razbacivanja, svega, taj će živiti i to taj će i proživiti. Ali ne treba, ja nikad u životu nisam pio, nisam pušio, nisam se drogirao, djecu sam školovao, unuka imam četvero unučadi, imam četvero pravunučadi, baka mi je u bolnici i koljeno, treći put koljeno mijenja vadi. Dobro. Ja sam sam i morao sam da vam se javim kad sam čuo onakoga čovjeka. Daj, molim vas, kako možete tako nešto da čujete? Evo, prije svega moram se zahvaliti. Prije svega vam se moram zahvaliti što ste se javili. I dakle, evo, moramo se vratiti nekako na početak one naše priče od prije godinu dana. Kako smo, evo, ovdje, ovo je kontakt emisija gdje zapravo iznosite nekakva svoja razmišljanja i o vašem političkom stavu i o aktualnim političkim događanjima kojih ima itekako i na pretek u Lijepoj našoj. Dakle, svi ste dobrodošli. Svi ste dobrodošli. Ono što ne volim su zasigurno vrijeđanja jednih drugih i zaista, evo, još jednom apeliram na sve vas, nemojte se osvrtati, možete se osvrtati na nekakav komentar, ali zaista se suzdržite od bilo kakvih vrijeđanja naših gledatelja, jer kao što smo rekli, nekako je ova emisija postala naša velika obitelj, jedna obiteljska emisija. I zašto smo ovdje? Zato što smo uvjereni da zapravo ovim našim komentarima, ovim našim glasovima imamo jednu našu zajedničku borbu za bolje sutra i za bolje hrvatskog naroda. A zašto to radimo? Zato što da bi nas čuli ti političari upravo o kojima govorimo. Jer oni su ti koji trebaju brinuti o hrvatskom narodu i koji trebaju služiti svome narodu. Zato još jednom ponavljam, svi ste nam dobro došli i nije tu stvar igre živaca, finog ponašanja niti kulture. Ovo su ipak neki viši ciljevi.
a viši cilj je Hrvatska domovina. Na 064 530 200 sljedeći gledatelj s nama. Dobro vam večer i dobro mi došli u emisiju. Evo. Ko je s nama? Evo, napokon, dobro večer. Dobro vam večer, dobro mi došli. Glas prepoznajem, a sigurno sam i svi naši gledatelji. Evo, hvala vam. Evo, ja čisto iz tih viših razloga neću komentirati bakino koljeno. Dobro. A inače, sam mislio dvije, tri riječi, ali ništa. Znači, odgovor na današnje pitanje tko će biti pobjednik izbora 11. rujna, pobjednik će biti HDZ. O tome jednostavno nemam više šta reći, ali imam nešto drugo za reći. Slažemo. Dakle, evo ovih dana baš nešto razmišljam kako nam je u ovo predizborno vrijeme, kako nam se isprepliču mnoge teme na domaćem medijskom prostoru, ali sa temama koje su samo djelomično domaće, a puno više su posvećene našim dragim istočnim susjedima. I nekako mi se čini da to nije nimalo slučajno. Ta situacija mi izgleda kao neka matrica puno puta ponovljena, tempirana u točno određeno vrijeme i na točno određeni način, a najvažnije je točno određeni razlog. Neki bi rekli da je to puštanje magle ili bacanje prašine u oči. Nekako mi se najviše sviđa na priča o upiranju prstom u buru u čaši vode kako ne bi vidjeli oluju u nekoj baruštini. I dok tako razmišljam, listajući dnevni tisak, oči mi se zalijepe za jedan naslov koji glasi, citiram: "Za obračun sa Milanovićem dovoljna je samo jedna rečenica. Onaj tko je štitio udbaške egzekutore, taj ne smije ponovno postati hrvatski premijer. Ne uskličnik, već točka. Bez povišenog tona. Ali to treba stalno ponavljati. Zato ja to i činim. Ovo je moje ubačeno. Zašto u HDZ-u to ne rade, treba pitati njih." Kraj citata. I to je to. Lex Perković Milanović. To je ono o čemu su htjeli da ne govorimo. Još ponešto. E pa samo zbog trenutka i to onog predizbornog, ja želim reći sljedeće. Zoran Milanović čini očajnički pokušaj, svjestan situacije, vjerojatno svjestan da ova presuda Perkoviću i Mustaću može nanijeti ozbiljnu štetu sljednicima Komunističke partije Jugoslavije, to jest sadašnjem SDP-u. Njemu samom, jer su on i njegovi crvendači donijeli zakon, takozvani Lex Perković, kojim je trebalo biti spriječeno izručenje Perkovića i Mustaća Njemačkoj. Predsjednik SDP-a sada svoje udbaše pokušava gurnuti u okrilje HDZ-a. Želi ih prikazati i kao najbliže suradnike samog vrha HDZ-a i predsjednika Tuđmana. Svatko tko je imalo pratio što se događalo u prvim danima stvaranja neovisne i slobodne Republike Hrvatske pod vodstvom HDZ-a i prvog predsjednika Republike Hrvatske doktora Franje Tuđmana, zna da je oko 90% udbaša i njihovih suradnika ostalo na prostoru Republike Hrvatske, od kojih se veliki dio infiltrirao u sve sisteme Republike Hrvatske. Među njima su bili i Perković, Mustač, Manulić, Boljkovac i ostali. Da, poslove za Republiku Hrvatsku koje je u tom trenutku trebalo obaviti, mogli su učiniti samo oni koji su za to bili eksperti. Predsjednik Tuđman toga je bio svjestan i zato ih je trebao. Predsjednik Tuđman prihvatio ih je i zbog politike svehrvatskog pomirenja, a u zajedničkom i svetom cilju ostvarenja slobodne i neovisne Republike Hrvatske. Ali oni su, nažalost, nisu prestali biti ono što su bili i prije, ideološki oprani mozgovi, udbaši, komunjari i ponovno neprijatelji Hrvatske. Mnogi su, nažalost, aktivni još i danas. Mesić, svjedok protiv hrvatskih generala na sudu u Hagu, čovjek koji u trenutku dok je bio predsjednik Republike Hrvatske otvorio širom vrata hrvatskih arhiva tužiteljima Haškog suda, kandidat na listi Narodne koalicije. Josipović, u izraelskom knesetu nazvao Hrvate ustaškim zmijama u njedrima, također aktualni predsjednik Republike Hrvatske u tom trenutku. Milanović, donio zakon o takozvanom Lex Perković koji je donio mnoge štete Republici Hrvatskoj koje tek ovih dana izlaze na vidjelo, također aktualni predsjednik vlade Republike Hrvatske u tom trenutku. Prošlo je četvrt stoljeća od osamostaljenja, a oni bi i dalje htjeli vladati Hrvatskom.
Zašto? To je dobro pitanje. Zašto? Zato jer tako mogu nanijeti najviše štete Hrvatskoj. Jer sve ovo zlo koje su nanijeli Hrvatskoj ne bi mogle učiniti da nisu bili na najvišim pozicijama vlasti. Kada će Hrvati shvatiti da jedin način da ih spriječimo u daljem nanošenju štete Republici Hrvatskoj taj da ih se makne od obnašanja bilo kakve vlasti. Mogućnosti donošenja zakona koji štete Hrvatskoj i njenim građanima. Treba ih onemogućiti da pogoduju samo svojima, a zapravo bi trebali raditi na dobrobit svih građana. Treba ih onemogućiti da štite pripadnike represivnog aparata bivše države i njima nikad preželjene zvijezde petokrake Jugoslavije. Svakako ih treba spriječiti da nanose štetu ugledu Republici Hrvatskoj u svijetu. Treba ih onemogućiti da vrijeđaju hrvatske branitelje, a pogotovo sa pozicija sa kojih bi po prirodi stvari trebali štititi. Treba ih natjerati da napokon otvore arhive Saveza komunista bivše države koji kriju mnoge tajne koje bi ih raskrinkale. Treba ih spriječiti da da nanose bilo kakvu štetu Republici Hrvatskoj i svakom poštenom i vrijednom građaninu ove države. Zato pamet u glavu. Izbori su pred nama. Vrijeme je da svi pogledamo kako o sličnim stvarima ne bi pričali, da progledamo, ispričavam se, kako o sličnim stvarima ne bi pričali i nakon sljedećih četvrt stoljeća. Evo, to je to. Dakle, pozdrav kao i uvijek svim Hrvatima u domovini i izvan domovine, posebno pozdrav hrvatskim braniteljima, vama gospođo Tatjana. Lijepi pozdrav iz Našica. Hvala vam najljepša. Da, evo, naš dragi gledatelj iz Našica i večeras je bio s nama u emisiji Uživo 24. Telefonske linije su otvorene, dragi moji gledatelji, na 064-530-200. U ovome trenutku nemamo nikoga na našim telefonskim vezama, a to samo znači da nećete dugo čekati ukoliko u ovome trenutku podignete vaše slušalice i podijelite s nama vaše razmišljanja tko će biti pobjednik izbora 11. rujna. Hoće li scenarij biti evo gotovo isti kao i na prošlim izborima, sudeći po nekakvim anketama koje možete pratiti proteklih dana u istraživanjima raznih agencija. Vrlo je čupavo, rekli bi mi to tako. Netko dobiva, netko gubi, netko puno gubi, netko malo. A želimo čuti vaše razmišljanje o svemu tome. Naravno, sve te ankete možete uzeti naravno i sa rezervom. Neko ih se uistinu drži dosljedno. A ja želim čuti vaš glas večeras. 064-530-200. Gledatelji s nama u ovome trenutku. I što reći osim dobro večer, dobrodošli. Tko je sada s nama u ovom trenutku? Čujemo li se? Imamo gledatelja, halo? Čujemo se? Da, čujemo se. Tko je sada s nama u programu? A netko je bio pa je netko otišao, ali druga veza je tu. 064-530-200. Evo malo onog spomenutog strpljenja od gledatelja. Čujemo se sada. Dobar vam večer. Halo? Dobar večer. Lijepo vas pozdravljam. Tko je s nama? Jedan prvi put se javlja. Prvi puta nam se javljate? Prvi puta i ovaj datum 11. rujan. Uh-huh. A kako su srušili oni tornje 11. rujna, te ono u Americi? Tako će se srušiti SDP 11. rujna. Je li to dovoljno? Otkud nam se javljate? Ne se mi zatvorit će me ovdje. A, onda niko vas neće zatvoriti, ali ono što vam moram reći da mi je drago što ste nam se javili, a posebno što je ovo vaše prvo javljanje u emisiju i neka ne bude posljednje. A ovo sad, ako još kažem još jednu reč, mogu reći? Sam možete, naravno, slušamo vas. Sada HDZ pobjedi sada, a to je sigurno će pobjediti. Onda bi trebalo da imamo samo tri ministarstva, znate, da obogatimo Hrvatsku, a to je gospodarstvo, financije i obrana. I imate koliko hoćete radnih mjesta u Republici Hrvatskoj, zamislite. Kad bi tako bilo par pametnih ljudi u Hrvatskoj da vode tako Hrvatsku, da bi bilo okej. A što se tiče SDP-a i Srpske stranke, mislim da se zna. Oni su ista ekipa i mislim da 11. rujan nešto znači.
A rekao sam ono prišto. Hvala vam. Hvala vam na pozivu i drago mi je da ste nam se javili i zahvaljujemo na vašem komentaru večeras. Budite uz nas uvijek uz emisiju Uživo 24. Sljedeći gledatelj je s nama večeras. Dobar vam večer, dobro mi došli. Čujemo li se? Čujemo. Tko je s nama? Ako sam ja. Vi ste? E pa dobro, ako sam javljam se iz jednog malog sela iz Kitara. Moje poštovanje, slušam vas. Sam moram pojačati da ja vas malo čujem, da ja ne čujem vaš odgovor. Jednostavno ću reći ovako. Dokle je bila gospođa Kosor, kad dotle je bio neki red u HDZ-u. Mm-hmm. Bila je Karamarka nazad i taj Karamarko je, kada je ona bila na skoro završenju priključka Hrvatske Evropskoj uniji, međutim, na jedan put tu se našli njih dvoje, Karamarka je ona primila i onda je se tek treći Milanović pojavio među njima, bacio im kost tako između njih da su se oni počeli prepucavati lijevo desno, da je gospodin Karamarko mjesto zahvalnost tu izbacio iz HDZ-a. I onda se sada duva kako je on uveo Hrvatsku u Europu. Nije istina, neka malo procijeni ono što govori i neka uvaležava, ne mogu sad. Mm-hmm. Dobro. Ono što radi. Druga stvar, gospodin, ako me niste čuli, gospodin Milanović, on je u dogovoru sa gospodom iz Banja Luke i ostalima tamo, on je u dogovoru, ako šta god govorim, to preslušajte iz jednog uva, čujte na drugo, ispustite, nemojte reagovati, a ja sa tim dobivam bodove. Onda ćemo poslije toga, kad se odglasa, onda ćemo surađivati kako treba. A treća stvar je najglavnija. Što se obećava? Obećava se svega i svačega. Zadnji puta za novu godinu je obećao Milanović, dignit će 250 kuna umirovljenicima koji su ispod minimuma. Digo je 250 kuna, a s otim nas je gurnio u poreznu stopu, tako da do sad nisam morao plaćati participaciju, a imam 11 kuna preko limita i sad ja ne 11 kuna, nego 11 lipa. Sam imao limita preko granice i sad ja moram mjesečno plaćati 70 kuna participaciju. Tako isto sada su počeli govoriti ovi kako će nam dignuti mirovine tamo vamo, pa su izračunali na 8 kuna da ćemo dobiti povišice. Ma ne treba mi niti 8 kuna, to je 8 kuna, nepune kugle i po sladoleda. A najvažnije, hvala Bogu, ne znam kako se odnosite prema religiji, ali ja ću vam jedno. Mi sirotinja koja sada živimo na ovoj ovakvoj mizernoj mirovini, nama je najdraže što je dragi Bog došao pa je napravio da se došao u obzir krumpir. A znate šta je, za čega je taj krumpir postao u sirotinji? Da i sirotinja ima šta guliti, a ne samo oni koji su u vrhu. Toliko za večeras, puno pozdrava, laku noć. Laka noć i vama. Hvala vam na javljanju. 064 530 200. Sljedeći gledatelj je s nama. Dobar večer, dobro mi došli. Čujemo li se? Čujemo, dobro večer. Dobar vam večer. Zovem iz Osijeka. Pozdrav Osijeku večeras. Želim vas pozdraviti i sa vašim prijedlozima i odlično. Ja mislim da nema dileme tko će pobijediti u ovim izborima. Normalno, mi Hrvati moramo biti pravi Hrvati, a ne da budemo ovce. Mi imamo tu naši kukolja, zove iz Osijeka, naš osječki kukolj, ono džubre, onaj
Vrdoljak, đubre naše osječko. E, da, upravo o ovome sam govorila. Možemo mi to malo i drugačije okviriti. Pozdrav Osijeku, ajmo malo udahnuti duboko pa ponovno nam se javiti. 064-530-200, gledatelji s nama u ovome trenutku. Dobar večer, dobrodošli. Halo. Halo, čujemo se. Halo, dobro večer. Dobar vam večer. Lijep pozdrav. Hvala vam. Ovako, znate ko bi bio pobjednik? Slušam. Pobjednik bi bio kad bi mi osnovali stranku, recimo, a vas i Krešu za predsjednika stranke. Mi bi bili pobjednici. A sad će biti pobjednik, recimo, HDZ. A da smo mi osnovali stranku, mi bi bili najbolji, ja vjerujem. Jer mi to više znamo nek sve ove stranke što sad, a ima i hvala Bogu, po prilici. Evo, mislim, još ovako imam dosta tog. Nešto dugo čekam, a malo imam i dosta tog ispričat. Hvala vam puno. Danas slušam, recimo, gospodina Glavaša i kaže za Tuđmana Miroslava, on je mali sin od velikog oca. Šta će on dati za Slavoniju? Pa šta je dao Glavaš i njihova HDSSB? Šta su oni dali? Treba sad pitati Salapića, ali da ga pita Ruža Tomašićka, ko je opljačko Slavoniju i Baranju, jer kad je bio u HDZ-u Salapić, onda u Saboru je pitao HDSSB-ovce, onda je bilo šest u Saboru. Da, ko je opljačko Slavoniju i Baranju, a posebno ko je opljačko IPK. Nisu mu odgovorili. I za kratko vrijeme ode Salapić kod njega. I sad Salapić i Glavaš prave programe i pišu sastav za kampanju, a imaju svoji 4-5 glasogovornika i oni to govore. A došla je policajka Ruža Tomašić, koja isto spojila se kao desničarka, a došla je kod ovih što nisu ni lijevi ni desni. Šta je ona sad? Pa nije ništa. Jedino stara baba istrošena, nek ide ona fino u Kanadu, što i naši iseljavaju. A ovi županija doseljava sa strane u županiju i zapošljava. To je istina. Drugo, ko je opljačko IPK i di su dionice od IPK? To sad treba neke institucije i neko da to providi. Drugo, evo, ko je osječko žito, ko je tu vlasnik i di su dionice od dioničara IPK? Nedavno su slala neka agencija da je došle te dionice na nulu. I još drugo, županija, ta kao županija, ima jedna opština gdje je prošla plinska mreža prije 10 godina, a plina nema, a uzeli su novce od građana. Pa gdje je ta županija? Gdje je Glavaš i njegov HDSSB da se brine za Slavoniju? I šta su na kraju uzeli Čedu, Srbina Čedu, da kaže sad je dosta. E, sad je stvarno dosta od te take i take stranke i od takvog vodstva u Slavoniji. I sad ko bude dao glas za ovu Ružu Tomašić u petoj izbornoj jedinici, taj glas za SDP ili u četvrtoj, recimo. Ja se zahvaljujem i bilo tog još dosta i dosta. Hvala vam. Hvala vam na vašem komentaru i hvala naravno na javljanju u emisiju. A, dobro. Čujemo se, vi ste mi u programu, dobro vam večer. Halo, dobro večer, ovdje Bjelovar. Pozdrav Bjelovaru večeras. Lijep pozdrav. Hvala vam. Pa ja se nadam da će HDZ pobijediti, međutim oni moraju na biračkim mjestima imati ko će kontrolirati. I to jako kontrolirati. Inače ovoga, ako neće to imati, bit će koji na prošlim izborima. Isto tako, pokrašće ih. A još jednu stvar, danas na Novoj sam gledala ovoga o gospodinu Milanoviću, kako je po majci ovo, ono, jezici, kako je studirao, sve to tijela, a o tati ni A ni B. Tata se nije spominjao. I čini mi se da bi HDZ svoju kampanju trebao malo zaoštri. O svim ovim događajima, o svemu što se događa, preblaga im je kampanja, preblaga u odnosu na SDP. Ali ja se nadam da će ipak pobijediti HDZ.
Hvala vam puno na ovom pozivu, naravno i komentaru. Veliki pozdrav večeras u Bjelovar. Da, evo, niste prvi koji ste večeras spomenuli zapravo način vođenja pojedinih kampanja i evo, retoriku koja se koristi. Puno smo govorili zapravo kroz ove naše emisije o tome. Evo, kratko ću prije nego uključimo sljedećeg gledatelja. Sigurni smo kako ne bi bilo dobro zapravo da se svi ponašamo na način kao pojedinci kojeg nećemo sada imenovati, ali neke stvari sigurno nisu dobre, nisu mudre, bez obzira koliko te stvari možda donijele nekakvih glasova. E sad, zato pamet u glavu, hrvatski narode, i evo, poslušajmo sve ovo što govorimo ovako glasno iz dana u dan. I sigurna sam kako ćemo donijeti pravu odluku. 064 530 200, gledatelj s nama. Dobar vam večer, dobro mi došli. Čujemo se. Čujemo se u programu. Ste činjenice malo slabiji, ali dovoljno. Slušam vas. Dobro večer, gospođo Tatjana, naša braniteljice. Lijepo vas pozdrav iz Ivanko, od svih branitelja i invalida Domovinskog rata. Hvala vam najljepše na tome. Eto, uspio se javiti i to što će biti pobjedni izbora 11. rujna. Pa normalno zna se da ćemo mi na izborima do HDZ i naš Stevo Sule i Stiv pod brojem 14. Znači ima 15.000 glasova, ima 10.000 glasova. Uvijek se Matan javlja i ja tako razmišljam i te ljude i da pozdravim, a posebno onaj čovjek iz Južne Dalmacije, onaj iz Zagreba, uvijek ona gospođa Ana iz Brdovca, pa to tako ja se nadivim. To su super ljudi. Idemo 11. rujna, imamo 65 mandata već zagarantirani i ono malo to ćemo uzeti i ok. I ja samo kažem, mi branitelji nikog ne mrzimo. Sad se pokazao onaj drug Milanović šta je sa braniteljima. Sam sebe je snimao, nismo ga mi snimali. Nije ni bila nikakva namještajka, mi smo samo htjeli dokazati narodu koliko je taj čovjek da bi se prodao i to. Uvijek pozdrav svim braniteljima, Hrvatima, ovdje u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i u cijelom svijetu. O što onaj čovjek dole iz Južne Dalmacije kaže, pozdrav svim Hrvatima i Hrvatima i uvijek, ja samo kažem, pa je nisi Marija, i zadom spremni i Bog i Hrvati. Evo, pozdrav veliki u Ivankovo večeras. Imamo sljedećeg gledatelja na vezi. Dobro vam večer, dobro mi došli. Uživo 24, slušamo vas. Čujemo li se? Halo? Halo, čujemo se. Dobro vam večer. Dobro večer. Tko je s nama? Evo, iz Vinkovaca zovem. Pozdrav. Pa, evo, ja se bojim da jedino APIS zna ko će biti pobjednik. Mene je toga strah, jer i prošli izbori, sjećamo se anketa, kako god su bile ankete, tako je APIS izračunao pobjednik. Mislim, kakvi su rezultati. I mene je strah da oni već imaju sve izračune, to sam se čeka da prođu izbor. Evo, ja se toga jako bojim. Zato nije dovoljno biti na biračkim mjestima, nego bi trebalo jako veliku kontrolu u APIS. Evo, to je moje mišljenje. Hvala vam na tome. Molim, i evo, posebno mi je laku noć. Laka noć i vama, posebno mi je drago što večeras imamo i gledateljicu iz mojih dragih Vinkovaca. 064 530 200. Sljedeći gledatelj je ovdje. Dobro vam večer. Dobro večer, gospođo Tatjana. Lijepo vas pozdravljam. Ovdje mali Hrvat. Ma, dobro. Zar ima takvih? Ima. Nažalost, postao sam tako mali da mi se više ne može ni vidjeti. Ma dajte, slušamo vas. Evo ovako, gledajte. Znate šta se ja divim nekim ljudima? Kad znate da je recimo neko lopov, prevarant, lažov i dati njemu ponovo glas. Pa oprostite, kakav bi čovjek bio da ima zaključak kod takvim ljudima? Vrlo dobro znamo ko je HDZ, vrlo znamo ko je SDP. U Saboru su jedni i drugi oslovljavali lopovi, lažovi. Dakle, nema razlike između njih. Ne kažem da su svi. Ali pogledajte recimo ovu strukturu koja sada se kandidirala ponovo na izbore. Ostali su isti oni koji su bili, što kaže on maltene od osnutka HDZ-a, opet su tamo. Jedan Kalmeta koji se zna ko je i što je. Šuker je totalno nesposobna tipčina.
Zadužio nas je, do grla nas je zadužio. Ne kažem da to nisu radili SDP-ovci. Njih ne mogu ni nacrtane vidjeti, a kamo drugačije, razumite me. Ali hoću reći da ljudima, uključite ljudi mozak, ne srce, mozak. Nemojte glasovati za one koji su nas 25 godina krali, lagali, bez i malo sustezanja. Pogledajte vi recimo njihovu retoriku. Hvale se sa svime što su napravili. Oni su to trebali napraviti. Nisu to oni napravili. To smo mi napravili, narod, a ne oni. Oni sebi uzimaju tako pravo da oni to kažu, mi smo napravili. A kako to da se nisu hvalili sa svim lopovlucima, lažovima, lažima koje su ovaj proturali? To se ne hvali ni jedan od njih. Dakle, nemamo tu puno šta pričati. Dakle, treba dati strankama, onima koji nisu bili do sad na vlasti, a imamo, Bože hvala, preko 100 stranaka. Imamo pravaše, imamo Most, imamo ovo, imamo ono, da ih sad ne nabrajam. I možemo birati, samo trebamo mozak uključiti, a ne ludu i pustu ljubav. Od toga se ne živi, moja draga Tatjana. Živi se od na žlicu da imate, da imate šta u malo stomaku i imate novaca da možete platiti te raži, režije i tako to. Evo, ne bi više duljio, želim svako dobro. Hvala vam. Razmislite ljudi još jedan puta, uključite mozak, ostavite srce sa strane. Ja volim Hrvatsku, niko ne voli više Hrvatsku od mene, niti manje od mene. Ja sam rekao već jedan puta da ja ljubim svaku stopu moje drage zemlje. I najljepša nam je zemlja na svijetu. Samo što banda vodi, banda, banditi vode ovu Hrvatsku državu i zato su nam doveli do prosjačkog štapa. Razmislite ljudi još jedan puta. Zapamtit ćete 11. rujna 2016. Ne budete li se trgli. Evo toliko samo. Hvala lijepa, Bog i svako dobro. Hvala vam najljepša na ovom javljanju i naravno vašem razmišljanju koje ste podijelili sa svima nama. Da, možemo se sigurno složiti u jednom da sva ta retorika koju smo imali prilike slušati u Saboru uistinu nam nije na ponos. E pa da, između ostalog sa ovim 11. rujnom želimo i u tu najistaknutiju instituciju vratiti zapravo to jedno dostojanstvo i tu jednu snagu koja se čini nam se nekako po putu i političarima izgubila. Gledatelj s nama, dobro vam večer, dobro mi došli. Halo. Čujemo se. Halo. Halo, halo. Čujemo se. Zovem. Zovem iz Starog Topolja. Moje poštovanje, slušamo vas, dobro vam večer. Dugo vas čekam nikako dobiti ovaj vezu. Da, ja ovaj glasam za zapravo biti će ovaj predsjednik Plenković HDZ-a. Pobjeđuje HDZ. Toliko od mene. Hvala vam najljepša na vašem javljanju. Pretpostavljam kako je ovo vaše prvo javljanje u našu emisiju. Da, otišla nam je draga gospođa. Sigurna sam nekako u to da je ovo bilo prvo javljanje. A mi smo došli do samog kraja, dragi moji gledatelji. O ovoj temi ćemo naravno još razgovarati kroz ovo kratko vrijeme koje nam je ostalo do samih izbora. I kao što reče i gledatelj prije ove drage gospođe, i još mnogi kroz ovu emisiju, ne samo kroz ovu, najčešće se kaže, dragi moji Hrvati, pamet u glavu. E da, pamet u glavu. I što vam, dragi moji, reći, osim laka vam noć, zahvaljujem na još jednom lijepom druženju. Sigurna sam da ste se i vi ugodno osjećali u ovih 60 minuta. Laka vam noć i do sljedećeg susreta. Naravno, od srca svako dobro.